Dana 3. srpnja 1951. u Barama, općina Konjic, župa Solakova Kula, u Vrh Bosanskoj nadbiskupiji, rodio se dr. Pero Sudar, pomoćni vrh bosanski biskup. Osnovnu školu pohađa u Barama i Seonici, a gimnaziju kod Isovaca u Zagrebu i Dubrovniku. Filozofsko-teološki studij završava u Sarajevu, gdje je 29. lipnja 1977. zaređen za svećenika vrh bosanske nadbiskupije. Nakon jednogodišnjeg pastoralnog iskustva u župi Komušini, upućen je na studij kanonskog prava u Rim. Tijekom šestogodišnjeg studija u Rimu na papinskim sveučilištima Gregorijana i Urbanijana doktorirao iz kanonskog prava na temu pojam fizičke osobe u zakonodavstvu crkve, te završio studij ateizma i rimske rote. Po povratku u Sarajevo u jesen 1985. povjerena mu je služba sudskog vikara i člana ordinarijata. U ljetnom semestru 1986. počinje predavati na vrh bosanskoj katoličkoj teologiji, a u jesen 1989. izabran je za dekana i rektora vrh bosanske katoličke bogoslovije. U tome razdoblju u domaćim stranim časopisima i knjigama povremeno objavljuje radove s područja pravne tematike i pedagogije. Za naslovnog biskupa Selje, ja sam pitao biskupa, gdje je to? U Norveškoj, tako. Dakle, Selje i pomoćnog biskupa vrh bosanske nadbiskupije imenovan je 10. svibnja 1993. godine, a posvećen je u Sarajevskoj katedrali 6. siječnja 1994. U biskupijskoj konferenciji BiH vršio je službu generalnog tajnika, predsjednika Komisije Pravda i mir i Komisije za odnose s državom BiH, a bio je predsjednik Katehetskog vijeća, nadzornog vijeća Caritasa BiH i vijeća, dakle predsjednik i vijeća za inozemnu pasmu, što je i danas. S ciljem pomoći materijalne obnove nadbiskupije, već tijekom rata i poraća uspostavlja veze i sklapa partnerstva između 100-tinjak biskupija i župa u inozemstvu i poručenih župa u vrh bosanskoj nadbiskupiji, čemu sam i ja svjedok. Da sam bio župnik u Manjcu, ja i za nešto su trebali mladi Hrvati nastupati za Renovabis, a Renovabis je puno pomogao nama. Ta kolekta digne možda odjednom 200 milijuna, mislim, tako dalje. I otac biskup će to malo više reći i radi škola i drugoga. Ja sam naletio na njega, kada biskupe, otkud ti ovdje sam na mom terenu. A on je tu bio, jer je Renovabis imao tu predstavljanje, a taj Renovabis, ta crkvena organizacija je puno pomagala Hrvatima, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i Hrvatskoj i dan danas to. U svojstvu promicatelja projekta Škola za Europu skrbi za obnovu i gradnju potrebnih objekata i organizira otvaranje i djelovanje katoličkih školskih centara na području nadbiskupije. Eto to najkraće sad od oca biskupa, a ja ga sada molim lijepo da on započne sa svojim. Još jedan put vas sve srdačno pozdravljam, još jedan put zahvaljujem fra Josipu za poziv da evo ove 3 večeri budem zajedno s vama i da malo promišljamo o sebi i o svojoj vjeri. Doista se radujem evo i ovoj vrsti komunikacije s našim ljudima, to je s vama u inozemstvu. Vi ste nama doista dragi. Ja često puta znam ponoviti, ako se naši Hrvati katolici koji su otišli u inozemstvo nas i odreknu, mi njih nećemo. Jer to je kao dijete i mater. Ima obijesne djece ponekad koji kad malo porastu misle da im roditelji ne trebaju, pa i se odreču.
ili zaboravi. Puno slučajeva na koje nailazim danas u Bosni i Hercegovini, stari roditelji, sami ostali. Šta im god progovorite o djeci? Ne, moja su djeca zlatna. Moja su djeca najbolja. A ja znam da ih ne nazovu po mjesecima. Na djecu ne daju. I za vrijeme rata gdje su nam roditelji? Hvala Bogu, otišli su. Nek su moja djeca na sigurno. Dakle, roditelj, pogotovo majka, a to i Bog kaže, majka se ne može uzeti djeteta. A domovina to je majka. Crkva u domovini je doista mnogim vama ili vašim roditeljima bila majka jer vas je rodila u sakramentu krštenja. Dakle, meni je drago svaki vid komunikacije i boravka s vama koji ste otišli iz najrazličitijih razloga iz domovine i našli svoju drugu domovinu, evo ovdje u Njemačkoj. Ova duhovna obnova, to znači potreba najprije saznati, ponoviti sebi da imam dušu. I vrlo često živimo, a da uopće ne mislimo, molimo se i Bogu, idemo i u crkvu. Ali nekako kao da smo izgubili svijest da mi imamo dušu. Dakle, prvo duhovna obnova bi nam trebala poslužiti da se prisjetimo, ponovimo, obnovimo, pa čovječe ima dušu. A onda obnoviti svijest kao što tijelo, da bi živjelo, treba mu hrana. Kažu da je neizbrojiv broj stanica u ljudskom tijelu koji se svakog časa obnavljaju. Milijarde se obnove u jednom danu. Inače, organizam ne bi mogao živjeti. Da bi se te stanice obnavljale, stvarale u organizmu, treba mu hrana. I duši treba hrana. Samo što mi to često puta ne znamo, jer duša ne viče glađu kao što viče tijelo. Kad ogladnim, onda da postajem nervozan, onda mi krči u stomaku, onda mi treba mjesto. Kad ožednim, trebam piti. Duša malo drugačije. Ona je strpljiva. Ona tako ne viče. Ali prekako zna ogladniti, pa zna odgladi i umrijeti. Dakle, da nam treba ohrabrenja, pouzdanja i čvrstine vjere. Koja je svrha duhovne obnove? Evo ovih susreta. Svrha je obnoviti se, podsjetiti se istinu o meni, tko sam ja, a onda odakle sam. I što je isto važno, kamo ja idem? Na početku smo korizme. Povlaštenog mjesta u crkvenoj godini da se nahrani duh i duša. U središtu korizme koju smo započeli na čistu srijedu i što će se stalno ponavljati kao nekakav refren. Refren je nešto u pjesmi što se nakon svake strofe ponavlja. Evo tako će se i u korizmi, u svim razmišljanjima, u svim porukama stalno ponavljati: obrati se čovječe. I s tim smo i počeli korizmu. Zapravo uzeli smo pepeo da to simbolično izgleda. Crkva je puna simbola. Zašto? Zato što mi u simbolima nekako lakše shvaćamo, to nam je bliže. I Isus je govorio stalno u prispodobama. Stalno je negdje uzimao slike da bi bio jasniji. Dakle, uzeli smo pepeo da bi se tim simbolom podsjetili zašto uopće obratiti se. Ako se ne obratim, ako se
a to je obraćenje, to je promjena, metanoja. Dakle, starozavjetno značenje obraćenja i novozavjetno. Starozavjetno je bilo obrati se, okreni se čovječe od idola, od mrtvoga božanstva k živome Bogu. Isus i novozavjetna teologija to malo mijenja. Pa kaže, ne trebaš se odvraćati od idola k Bogu, nego se trebaš promijeniti pamet, mentalitet, shvaćanje. Jer samo tada zapravo čovjek kad promijeni način razmišljanja, tek onda uvidi što je bitno. Tek onda shvati, jest, moje tijelo, moj organizam je jako važan. Ovaj život mi je ovdje jako važan. Ali to ništa ne vrijedi ako izgubim dušu. Zato će Isus reći, što koristi čovjeku ako cijeli svijet zadobije, a svoj život izgubi. Što mi koristi doista? Ako cijela Njemačka bude moja, sve bogatstvo, a jednog dana ja to sve moram ostaviti, a nemam ništa što sam sačuvao, što mogu ponijeti, s čim mogu pred Boga. Dakle, obratiti se znači promijeniti način pristupa razmišljanja i uvidjeti što je bitno. Po čemu sam ja najprije čovjek, po čemu sam dijete Božje i po čemu i na koji način, tko mi zapravo može dati ono što ja sam sebi i cijel svijet mi ne može dati. A to je utažiti moju glad za životom. Čovjeku puno stvari je u životu važno. Važno nam je da li nas drugi vole, važno nam je imamo li sve što nam je potrebno za život, važno nam je koliko smo napredovali, važno nam je koliko smo, puno stvari nam je važno. Ali jedna je svakom najvažnija. To jest koliko i kako ću živjeti. Sve ovo možemo sebi produžiti, možemo nekako sebi snalažljivošću, radom i nastojanjem postići, ali ovdje ne možemo promijeniti ništa. Ništa mi ne možemo promijeniti u toj najdubljoj gladi, a to jest glad življenja. I normalan čovjek koliko god živi, pa bilo to ne znam koliko. Prošle godine sam sahranio susjeda 103 godine. Kad mu je bilo negdje 85, pitam ga ja, dobro, koliko bi ti? Već je tada bio najstariji. Kaže, evo malo imam nekih teškoća, najgore mi je s koljenom, ne mogu hodati, ali ja bi sad potpisao ovako 150, pa ćemo onda vidjeti. I svi smo mi takvi. Ako nam baš život ne dodije posle, bolešću, nemoću, tako dalje. Zašto? Zato što je Bog u nama sakrio najdublje u biće, upravo tu žeđ za životom. Ko mi to može ugasiti? Samo onaj tko mi je dao život. On kaže da mi može dati vječni život. Mogu ja to vjerovati? Kako to vjerovati? Tko sam ja? I što je ljudski život? Ljudski život bi se dao doista kao što i sve oko nas definirati kao jedna velika tajna. I ne samo ono iza života, iza ovog života. Ovaj život je tajna. I sve što nas okružuje je tajna. Ali savršena tajna. I savršeno stvoreno. Ja mislim da mi ispovjedamo mnoge grijehe, a nikad ne ispovjedamo grijeh
da ne razmišljamo, da ne mislimo. Mislim da je to jedan od najtežih grijeha. Zašto? Zato što je samo čovjeku Bog dao razum. Nikom više. I mi to najvrijednije ne koristimo. Po čemu? Ima toliko stvari za koje mi zaboravljamo. Prvo zaboravljamo upravo to, pitati se, tko sam ja? Evo ja pitam sebe, ja pitam i vas. Koliko mi puta padne na pamet u životu da se pitam, tko sam ja? Odakle sam? Koliko mi puta padne da pitam, pa otkud ovo sam? Kako taj svijet? Kako to funkcionira? I tako se povede. A mi, svijet oko nas, savršen. Kažu stručnjaci, vjerujem, da je sunce samo malo bliže zemlji ili zemlja suncu, izgorila bi. Da je samo malo dalje, sledila bi se. Pa ko je to izmjerio čovjek? Pa cijeli taj svemir, kako to funkcionira? Ko to vodi? Ali pusti svemir. Gledam sebe. Šta ja znam o sebi? Ja cijeli život živim. Šta znam kako funkcionira? Ajde nek mi neko rekne koliko imamo organa u svom tijelu, da ćemo nagrati. I Josipa uključuje. Koliko imamo organa? Ima, kako da ne. Pretprošle godine otkrili jedan. Eto, koliko tisuća godina živim, znanost, medicina, pretprošle godine otkrili novi organ u organizmu čovjeka, za koji nisu znali. I spore se je li ili nije li to organ novi. 97. je to. 97. organ u ljudskom organizmu. Šta ja znam o sebi? Kako sam nastao? Kako to funkcionira? I tako nevjerojatne stvari koje, evo samo ću vam pročitati neke fascinantne podatke o čovjeku. Kaže da naša pluća kojima svatko od nas diše, kao da i nemamo dok nas ne zabude. Ne znamo za njih. Kaže da imaju 300.000 miliona kapilara. To znači sitni, mali krvni žila. Kaže, ako bi ih raširili pa nadovezali sve na jednu nit, da bi ona iznosila 2400 kilometara. Pa ko je to složio? Pa kako je to složio? Ljudske kosti. Lomimo i bez problema, jel? A ljudska kost je jača 4 puta od betona. To su mi malene. Ali kad bi netko napravio beton kao što je kost, ili kost onoliku koliko je nema sile da bi je nešto snimio. I ona kaže da blok kosti veličine šibice može podnijeti 9 tona težine. Nije to sve. Tako je sve u ljudskom tijelu. Kaže, svaki naš bubrek sadrži 1.000.000 filtera koji filtriraju litar
2,5 krvi u 1 minuti. Krv u našem organizmu, mi uopće ne znamo kako to funkcionira, da to hoda. Kaže da pređe 96.540 kilometara u čovjeku u 1 danu. Kolajući, hraneći nas. Dužina zemlje, ekvatora, gdje je najduži, je 40.070 kilometara. A ljudsko tijelo odrasla čovjeka ima 160.000 kilometara arterija i vena. To znači da bi mi, kad bi to povezali u 4 puta, mogli okružiti oko zemlje. Kako sve to shvatiti? Imamo srce koje kuca i nikoga ne osjeća dok se ne razmije. Imamo ljudski mozak koji kažu da proizvede u 1 danu 70.000 različitih misli. I to je najsavršenije što postoji u stvorenom svijetu. Naš mozak. I tako ima nevjerojatne stvari koji sačinjavaju ljudsko tijelo. 120 metara u sekundi je brzina kojom, recimo, kad se ja opržim, da podražaj iz mozga stigne do prsta koji se opršio, ide to brzinom od 120 metara u sekundi. Nema ništa brže, osim svjetlosti. Tko sam ja? Tko je čovjek? Ja sam strašna tajna. I to takva tajna, još gore od te tajne, je tajna i zlo da ja uopće to ne razmišljam. Ali kad razmišljam, kad me zaboli, ja samo mislim, boli me. Ali zašto me boli? Odakle je sve to? Tko je to dao? Tko je to tako savršeno smislio? Kad je trebalo ovu dvoranu napraviti, onda su pozvali arhitekta. A taj je morao dobro studirati pa da zna nacrt. Morao imati u glavi koliko zidovi mogu nositi, koliko grede mogu nositi, kako to sve napraviti pa da mi večeras nosimo. To treba neka pamet. Ali tko je napravio, tko je smislio ovo što mi jesmo? Kakva je to pamet? Tajna. I onda kažem, imam srce, imam razum, imam mozak, imam ruke, imam noge, imam oči, imam usta, sve to imam ja. Kad ne kažemo ja imam život, jer rijetko kad. Tko ima život? Čiji je život? Ako je moj, onda ja mogu raspolagati. Ali očito ne mogu, malo prije rekli smo, ne mogu ga pomaknuti, produžiti nimalo. Kad dođe kraj, na neki bogati čovjek bio blizu smrti i sad oko njega, jasno, i sinovi, i kćeri, i prijatelji, jer
Zanima ih kome će sve to bogatstvo ostati. Ne bi ga baš otvoreno pitali, ali volili bi znati je li napravio kakav testament, kome je to ostavio, kako je raspodijelio. A on vidi, ne zanima njih dokle će on živjeti, nego i zanima baš to, nije im nimalo žao, nego stari će umrijeti, ali da vidimo šta će biti nakon toga. I on očito isto vidi i kaže, nikakvog testamenta nisam napravio, ali sve ću ostaviti jednom. Pa nema veze tko to bi. Ko mi može produžiti život za jedan dan. To nije mogu niko. A život vrlo brzo prolazi. I zato mislim da je sastavni dio ljudskog dostojanstva. Najprije pitati se otkuda je. Tko sam ja? Ja obično, da bi malo pojasnio kolika je to vrijednost na susretu s krizmanicima, to su dakle 14-15 godina, a dotjeraju se kao da će za vjenčanje. To se svi ure, pogotovo curice. One ne spavaju tu noć da frizuru ne bi pokvarili. Onda ja pitam koliko je platila frizuru, kaže 40 maraka, imaju oni od 60 maraka, pa ovo, pa koliko ti je haljina, pa... A koliko je platila oči? Pa pošto bi mi prodala jedno oko, još me čudnije. Šta je ovo normalno? Pa je li ti skuplja haljina ili ti je skuplje oko? Zašto je to bilo? Kaže, haljinu sam platila 40, a oko? Pa ništa. Pa odakle ti tu? Pa, nema odgovora. Takvi smo i mi, nisu to samo djeca tako. Dakle, mi ne idemo dalje, a to je... zato sam rekao da, jer ne razmišljamo, strašno griješimo. Ili ako razmišljamo jako površno. A Bog mi je dao razum upravo kao jedan od puteva da otkrije. Odakle ja? Dakle, ovo nitko nije mogao. Ovo nitko nije mogao ovako smisliti. Ako nije savršeno pametan, strašno pametan. I ne samo to. Strašno dobar. Nije dao da mi narastu rogovi. Jer očito ne trebaju. A sve što mi je dao, treba mi. Zašto? Da mogu sretno živjeti. Obratiti se. Po mom najdubljem uvjerenju. Znači promijeniti način gledanja najprije na sebe. Upoznati koliko je moguće sebe. Nekog vremena susretnem jednog rođaka i pitam ga, kako se zvala naša prababa? Kaže, pojma ne. Pa čovječe, kako to ne znam? Pa ne znam. Pa li te to zanima? Pa ne zanima. Pa pita se, kako je to moguće? A čovjek u dobro podmaknim godinama, negdje moje godište. Dakle, ne pitam se ni po komu sam rođen, ni kome je dao. A onda jasno ne pitam se ni zašto sam ja to. I ako se sve to ne pitam, onda me pomalo ne zanima dok ne mora nema. A to će mi biti pomalo kasno. Ne mora ni poći. Rastati se. Kršćanin je
pozvan najprije razmišljati. Isus je u svim svojim prispodobama, u svem što je govorio, stalno ljude izazivao da misle. Pa je na njihova pitanja odgovarao pitanjima. Što to znači obratiti se? Nećemo praviti pauze, jel? Dakle, mi smo sve ovu duhovnu obnovu zamislili pod zajedničkom temom obraćanja. Zato mi je bilo važno večeras malo to naglasiti. Šta je to obraćanje? Najljepša slika, primjer obraćenja u cijelom kršćanstvu jest Sveti Pavao. Vjerujem da svi tu njegovu povijest ili tu pripovijest o njegovu obraćanju znate. On je, dakle, kao židovski teolog, kao i cijela tada židovska religijska struktura, poglavari, bili žestoko protiv Isusa. Zato što im je brkao račune. Zato što je uvodio nešto novo, rekao, ti vaši propisi, to nije baš toliko važno. Nije ni subota važno, a za njih subota. Za Židova je prekršaj subote bio kažnjavan smrću. A točno se propisivalo sve što treba raditi. I ovaj kaže, to nije važno. A oni kažu, pa kako subota nije važna? A subota je najvažnija jer ni Bog subotom nije radio. A ti to ne poštuješ. A hoćeš da te smatramo prorokom. Dakle, on, kao Pavao, pripadao je toj religiji. I to kaže, revnovao se. I on je, spominje ga, jela apostolska, najprije kao dječak bio dok su Stjepana kamenovali. Svjedok. I to držao, kaže, kapute onima koji su bacali kamenje na njega. Kad je odrastao, on se dao u inspektora hvatanja kršćana. I on točno kaže, bio sam ispunjen mržnjom. Sam to piše. Mržnjom sam bio ispunjen prema toj, oni su je zvali sekta. Isusa su ubili, ali ostali učenici. Treba njih pohvatati. I to se sve više širi. Nastala velika, dakle, pobuna, veliki alarm, treba sve to čim prije pohvatati, pobiti. I on na putu prema Damasku, gdje je trebao pohapsiti neke, čuo da tamo imaju kršćani, i dogodilo mu se iznenadan susret s Isusom. Isus ga zove i kaže, Savle, Savle, zašto ti mene progoniš? Kaže da je on to doživio kao nekakvu jaku svjetlost koja ga je oborila. I on kaže, a Gospodine, tko si ti? On odgovara, ja sam Isus Nazarečanin koga ti progoniš. Ovaj kaže, a što mi je činiti? I on njemu kaže, idi u Damas. Tamo ima moj sluga Ananija, on će ti reći što ti je činiti. Obraćenje. Kako je se Pavao od takvog čovjeka koji je progonio mogao obratiti? Najprije, to je na djelu milost Božja. Ali treba znati i reći da milost Božja kod svakog djeluje. Tko je otvoren. Po čemu se Pavao pokazao otvoren za milost? Iako je bio tako uvjeren, tako da kažemo ogrezao u uvjerenju da to treba iskorijeniti.
Nije se to moglo dogoditi po mom dubokom uvjerenju, a da Pavao u isto vrijeme, dok je hvatao, dok je privodio, dok je sudjelovao u progonima, nije sebe pitao je li ispravno ovo što ja radim? Je ovo stvarno Božji put kojim ja idem? I tu se otvarao prostor za djelovanje Božje moći. Bog ne može u nama učiniti čudo i na nama ako mi ne upotrijebimo ono što nam je već dao. A to jest razum, osjećaj, znači pamet i dušu i srce. Ako čovjek nije, najprije čovjek. Bog nema temelja na kojem će graditi u svojoj milosti. I zapravo sve milosti koje Bog daje najprije služe da u nama izgrade čovjeka. Dakle, Pavao je morao negdje u svojoj ljudskoj duši. U isto vrijeme dok je uvjeren u svojoj vjeri, odgojen kako je odgojen, da to treba uništiti, morao je negdje suosjećati s tim ljudima. Ako čovjek ne suosjeća s čovjekom, s tuđom bijedom, on ne može se u njemu otvoriti prostor za Božje djelovanje. I s druge strane, čovjek ne može iskreno suosjećati ako ne prihvati Božje djelovanje. Dakle, to je izmiješano, to Božje djelovanje i ljudski odgovor je izmiješano u nama kao što smo pomiješani duša i tijelo. To je najsavršenije i najteže što je Bog stvorio. Anđeli, lako je za njih. Samo duh, nemaš problema. Životinja, isto tako lako. Tijelo, instinkt, ti radi što mu instinkt nalaže, da bi preživio. Ali čovjek je sastavio i duhovno i materijalno. To uskladiti da funkcionira, isto tako je teško. I to je glavni zadatak čovjeka. Uskladiti to Božje djelovanje, djelovanje njegova duha i djelovanje moga duha. Dakle, Pavao se mogao obratiti, postati od progonitelja revni apostol. I to danas mi kršćanstvo ocjenjuje da je zapravo Pavao izrekao ono što je Isus bio i htio da bude njegova crkva. A obratio se upravo jer je bio otvoren Kristovom djelovanju. Jer je bio razmišljao, pitao se, sumnjao je li to ispravno, tražio vjerojatno i molio se, Bože, prosvijetli, je li ovo pravo? Ako ja ljudima činim Bogu, može li to biti s tvoje strane? To znači metanoja. Promijeniti mišljenje. Pustiti Bogu da djeluje na mene i da mi promijeni mišljenje. To je korizma. Ići za Isusom, ići s Isusom, za njegovim križem, za njegovim životom, da bi shvatio što je moj život. Da bi shvatio da taj Bog koji me je stvorio tako savršeno, kaže psalmista, hvala ti što sam stvoren tako čudesno. Doista čudesno. Sve je čudesno. Zašto? Zato što je to djelo Božje ljubavi prema. Tada čovjek shvati sebe. Mene je morao stvoriti neki Bog koji
strašno voli. Bog je ljubav. A ljubav je upravo u tome da se u dobroti širi. Da dobro umnaža. Zato nas ima 8 milijardi. Jer Bog je ljubav koja voli život. Kad shvatim da sam ja stvoren zato što me je netko volio i voli, onda ja moram se pitati, moram tražiti nakon što sebe barem površno upoznam kao tajnu. Rodio sam se, živjet ću, umrijet ću, a neću shvatiti glavne stvari. Dakle, ako sam ja tajna, kolika je tek tajna onaj što me stvori. Ali ako mi je dao razum, ako mi je dao svoju riječ, kao svjetlo koje obasjava tu tanu tajne, da ja moram učiniti sve, i to je bit vjere, ja moram učiniti sve, ne bi li barem donekle shvatio tko je taj što me stvorio. Onda je moja ljudska obveza pitati se pa kome je to rodio, preko koga me je on stvorio. Onda je sablazan da ne znam kom je bio prabab. Onda je sablazan da ovi ovdje najmlađi ne znaju gdje ste se vi rodili. Ja tu na kriznama kad dolazim u Njemačku pitam djecu, odakle si ti? Kaže iz Hrvatske. Pa dobro, iz kojeg mjesta? Kaže iz Podmilače. A ja, Podmilače ti je i tako. Dakle, moram pitati sebe od koga me je to Bog rodio, stvorio, gdje i zašto baš tu gdje me je stvorio. A onda kad tu učinim ono što ja mogu, da se moram pitati, a tko je to sve dao? Onda malo pomalo se pokušavam približavati toj tajni. I onda mi život postaje nešto drugo. Onda ću naučiti i kako biti sličan, kakvi nam god roditelji jesu. Što više starimo, sve više volimo ličiti roditelji. Pa je to i u pjesmama opet. Neka sam isti kao ovo. Kaj to je čežnja. I kakvi nam god roditelji jesu, niko ih ne bi mijenjao. Ona lijepa pričica. Se neko malo ciganče, uvijek to pripisuju ciganče. Izgubilo se negdje na vašaru. Jasno plače i kaže, nije se ono izgubilo, nego mu se izgubila mama. I sad gospođe oko njega, malo ga tješe, i sad došle im na pamet, lijepe gospođe dotjerane, pitaju, jesam ja tvoja mama? Tako jedna po jedna, on kaže, ne, ti si nisi moja mama. Pa hoćeš, ne, neću ja, ti nisi moja mama. Lazi ciganka, romkinja, kakva jest. Plemeniti, fini srcem, ali se izvana ne drže previše do toga, pomalo droljava, prljava, a ona, evo moje mame. Dakle, svi smo mi takvi. Svima je naša najljepša, najdraža, a objektivno nije tako. Dakle, preko toga mi moramo se pitati, a tko stoji iza svega toga? Evo to drugo pitanje. Tko stoji iza toga? I kakva je moja obveza? A ne obveza ja moram. Nego što je izvor moje sreće? Izvor moje sreće je da učinim radosnim svoje roditelje. To je svakome od nas. Iako to rijetko činimo, ali svaki put, pogotovo kad ih nestane, kad ih više nema, to najbolje vidite na sprovodi. Kako
djeca žale za onim što su mogli, a nisu učinili prema roditeljima koji više nema. Što si učinio, nema više. Onda ako uđete s njima u razgovor, prvo je to što vam spomenu. Eto vidiš, mogao sam, a nisam. Trebao sam, a nisam. Dakle, ono što čini dobro, najprije prema roditeljima, a onda prema svima drugima, to me zapravo čini čovjekom. To me čini sretnim. To mi se vraća kao blagoslov. Ako je to prema ovim zemaljskim roditeljima, koji mi nisu dali život, to je krivo. I zato mi kažemo, rodilo se dijete. A rijetko kažemo, rodili su dijete. I medicina kaže da sve što se događa u utrobi majke je uglavnom inicijativa ploda. Majka može željeti roditi dijete prije 3 dana, nego će roditi, a ne. Dakle, dijete odlučuje kad će se roditi. I roditelji sudjeluju, ali ne mogu odlučiti. Koliko ima onih koji ne mogu roditi, a voljeli bi roditi. Dakle, to znači mi doista nismo djeca naših roditelja. Jesmo u ovom kolokvijalnom smislu, tako se kaže. Ali istinska djeca, nismo nekog drugog. Jer roditelji nisu vlasnici života. I nisu ni vlasnici djece kad se rode. Iako se to često tako ponaša. Netko drugi je pravi otac. I prava majka. Onaj koji nije me morao dati, mogao me ne dati, a dao me. Zašto? Kakav je on? I konačno, imam li ja obveza prema tom ocu? Evo, to bi trebala i željela biti naša druga tema. Tko je moj otac? Čije sam ja dijete? Ovakav kakav jesam. Ja ne bi mijenio svoje roditelje. Ja sam ih prihvatio onakve kakve oni jesu. Ali sebe bi rado promijenio u mnogo stvari. A ne. Dakle, ovakav kakav jesam. Znam kakav bi trebao biti prema roditeljima. Znam kakav bi trebao biti i prema vlastitom životu. Ali kakav bi to trebao biti prema tom jedinom, autentičnom ocu, vladaru, gospodaru moga života.